Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Jelačić grada. I ovoga puta vam donosimo aktualnosti i priče s područja grada Zaprešića. Zato ostanite s nama. U prvi razred osnovne škole Antuna Augustinčića krenula su 4 razredna odjeljenja. Dobrodošlicu im je povodom prvog dana škole zaželio zaprešički gradonačelnik Željko Turk. Prvi dan nove školske godine u osnovnu školu Antuna Augustinčića zakoračilo je 87 prvašića koji će pohađati 4 razredna odjeljenja. Broj učenika nam se nešto smanjio jer je izašlo oko 125 osmaša, ali nekako se mi nadamo da drugih idućih godina će biti sve više učenika s obzirom da se u gradu Zaprešiću svašta gradi, tako da vjerujem da će se pomalo povećavati, ali zapravo jedna lijepa generacija učenika što se tiče broja po razredu i sve. Najveće ulaganje u osnovnu školu Antuna Augustinčića posljednjih godina svakako je nova sportska dvorana, ali i dalje se kontinuirano radi na poboljšanju uvjeta u svim pogledima. Tijekom ljeta se je obnovljena je stolarija u zapadnom dijelu zgrade, isto tako napravljena je rasvjeta na košarkaškom školskom igralištu, tako da su to neke novosti u našoj školi. Polako se, kažem, planira se i za iduću godinu, ovisno o financijskim mogućnostima, isto neke daljnje obnove. Drago mi je da je ova škola, koja nije nova, ali u kojoj kontinuirano ulažemo, dakle, u standard djece u ovoj školi. Napon se, evo, prije kratkog vremena otvorili smo novu veliku sportsku dvoranu, na čijem krovu je solarna elektrana, dakle, pratimo trendove suvremenog koncepta obrazovanja u Europi. Ono što me posebno veseli da je i, dakle, Vlada Republike Hrvatske osigurala udžbenike, da je grad osigurao, dakle, pomoćnu opremu, bilježnice i sve ostalo, da je besplatna prehrana, da je taj standard i, ja bih rekao, ta briga o djeci dio, rekao bih, standarda ponašanja kako u Hrvatskoj, napose ovdje i u našem gradu. Ono što me neki način posebno veseli da stalno i konstantno ulažemo u one sve programe koji su djeci potrebi, kako su oni posebni grupama koje su potrebe sa asistentima, ali isto tako i ukupno obrazovanje. Imamo 16 pomoćnika u nastavi, ćemo zaposliti, još nisu svi primljeni, a zapravo 12 pomoćnika nam je ostalo od prošle godine, što nam je odlično, i još sad se nadam da ćemo tijekom ovog tjedna primiti još 4 pomoćnika u nastavi i da ćemo imati za sve učenike. Tu zna biti malo problem da tijekom 9. mjeseca zapravo još tražimo pomoćnike, jer je pomoćnike dosta teško za noć. Zbog nedostatka prostora i velikog broja učenika, osnovna škola Antuna Augustinčića nikako nije u mogućnosti organizirati nastavu u jednoj smjeni, no to bi se trebalo promijeniti izgradnjom nove velike škole u Zaprešiću, što je ovom prilikom najavio i sam gradonačelnik. Prijavamo se jasno i za, ja bih rekao, i za povećanje broja učenika u vremenima koje slijedi. Mi upravo počinjamo projektirati jednu veliku novu osnovnu školu na sjeveru pored srednje škole Ban Josip Jelačić. Dakle, govorimo o temi potrebe rada u jednoj smjeni, na što se polako pripremamo, a što je neki način i odrednica Vlade. Rekli bismo da u Zaprešiću broj djece trenutno slični kao što je bio i prošle godina, a ja očekujem sada blagi broj povećanog upisa u godinama koje slijede. Kod nas nije jednosmjenska nastava, mi nemamo uvjete za jednosmjensku nastavu s obzirom da smo škola u dvije smjene i zapravo su nam sve učionice popunjene, tako da za jednosmjensku nastavu nama će trebati izgradnja još jedne škole, koja nadam se da će uskoro i biti.
i u školi u Kupljinovu krenula je nova nastavna godina, a povodom prvog dana isto je također obišao gradonačelnik Turk, ne bi li prvašićima poželio mnogo uspjeha u školskim klupama. Iako je ove godine u prvim razredima zabilježen manji broj učenika, škola ukupno bilježi njihov porast. U povodu prvog dana nove školske godine, gradonačelnik grada Zaprešića već je tradicionalno posjetio osnovnu školu Kupljenovo. Radi se o školi čijom je dogradnjom prije nekoliko godina omogućena jednosmjenska nastava. Pa veselimo se da nam je novi početak školske godine i da evo posebno je to izazov za naše prvašiće. Veselimo se da smo ovdje u Kupljenovo gdje je i rad osnovne škole i u jednoj smjeni i da se ukupno i povećao broj djece koji ide u ovu našu lijepu osnovnu školu. Danas zapravo posjećujemo sve naše zapriječke škole i ono što ih možda posebno volio ovdje reći i naglasiti da zaista kada je riječ o školskom uzrastu da kako država, županija, tako i grad čini maksimum napora da bismo osigurali uvjete obrazovanja zaista dostojne čovjeke i primjernom standardu. Mi imamo, znači radimo samo u jutarnjoj smjeni, to nam omogućava i razno razne aktivnosti kasnije popodne, imamo i produženi boravak, dvije grupe u matičnoj školi i u područnoj. Tako da evo, to nam jako, jako smo sretni i ponosni, pa isto tako ostaje prostora i za popodnevne nekakve izvanškolske aktivnosti koje se isto tako održavaju ovdje u matičnoj školi. Iako ove godine ima manje prvašića nego prošle, broj učenika u školi se povećao. Smo jako sretni, mada moramo priznati prvašića imamo ove godine 6 njih manje nego lani, ali sve u svemu škola Kupljenovo sa brojem učenika raste. Jako smo sretni i ponosni zbog toga što u vrijeme gradnje naše škole prije 5 godina mi smo bili na 145 učenika, evo sa današnjim danom upisanih 169, već u najavi. Nažalost, nekakvi loši trendovi su nam pripomogli što se tiče potresa i tako nekakvih situacija u velikom gradu, pa evo ljudi doseljavaju u ovaj naš prekrasni kraj. Zaprešićki školarci ove godine uživaju mnogo besplatnih pogodnosti, od prijevoza pa sve do asistenta u nastavi. Dakle, samo da nas podsjetim da je besplatan je prijevoz za sve učenike osnovne škole. Isto tako, besplatni su udžbenici, država i vlada osigurava udžbenike, sav pomoćni materijal osigurava sam grad. Besplatan je i školski obrok za našu djecu kao takovo, što zapravo dovoljno govori o tome kako u brigu vodimo o našim mladima. Imamo naravno organizirani prijevoz, zahvalni našem osnivaču koji to financira i podržava, isto tako i pomoćnike u nastavi, evo to je nešto s čime jako, jako lako možemo. Isto tako opet škola Kupljenovo vrlo sretna, znamo da nedostaje veliki broj pomoćnika u nastavi, međutim evo sa naših 6 ove godine mi smo se pokrili, tako da naši učenici koji imaju potrebu za pomoćnicima evo od prvog dana mogu startati u školskim klupama zajedno sa njima. Na kraju se gradonačelnik osvrnuo i na buduće planove vezane za školstvo na području grada Zaprešića. Svake godine činimo neke dodatne napore. U naše dvije škole imamo i nove učionice na otvorenome, a isto tako rekao bih u ovim sadržajima obnove objekata koji nisu novi, svake godine uložimo određena sredstva. Na neki način pripremamo se i za vrijeme koje slijedi. U projektiranju je jedna nova osnovna škola na sjeveru pored dakle srednje škole Banja Josip Jelačić za vrijeme koje dolazi. U Zaprešić se dolazi živjeti, a obrazovanje bi rekao stup društva, a napose kad govorimo o našim mladima, to je naša trajna odrednica kako jučer tako i danas. U prvi razred područne škole Jablanovec ove godine krenulo je 18 učenika. Prvog su ih dana nastave dočekali i pozdravili školski ravnatelj Eduard Kovačević i pročelnica za društvene djelatnosti grada Zaprešića Sandra Sabol. U Hrvatskoj je posljednjih godina primjetan pad broja djece koja upisuju prvi razred, no u područnoj školi Jablanovec uspjeli su okupiti jedno razredno odjeljenje od 18 učenika. Tu smo gdje jesmo, nažalost nismo zadovoljni jer vidimo po natpisima u novinama da je svake godine sve manje prvašića. Međutim, s druge strane, ja uvijek kažem trebamo paziti na njih ko suho zlato i neka nam budu živi i zdravi, to je najvažnije. Rekao bih da mi zadržavamo tu negdje postojeći broj učenika u centralnoj školi, ukupan broj učenika, tu negdje blizu 600. Znači da je broj plus minus 5 ili to ovisi o odseljenjima, odseljenjima i tako dalje. Ali je evidentno da ipak unutar nekih 30 godina bilježimo pad u 100 učenika.
To nije toliko vidljiv pad u odnosu na druge škole, ali je uvijek prisutan po broju učenika, relativno manji pad. Područna škola Jablanovec u sastavu je osnovne škole Bistra, ali se nalazi na području Zaprešića, stoga grad brine o njezinim materijalnim troškovima. Tako da je škola cjelovito obnovljena donacijama grada, a ove godine za vrijeme ljetnih školskih praznika zgrada je opremljena novim sigurnosnim sustavom. Uskoro će i školsko igralište iza zgrade dobiti nove linije. Danas, na prvi dan nastave, dočekali smo prvašiće koji su uzbuđeni, jednako kao i njihovi roditelji, ali i sretni što kreću u školu. Prvašiće, ali i sve učenike, dočekali su besplatni kompleti udžbenika i radnih bilježnica, a u znak dobrodošlice grad je za prvašiće pripremio i jedan poklon koji se sastoji od vrećice, od kabanice i od rasporeda sati. Eto, mislim da su i školske zgrade, a i zaposlenici spremni za prihvat učenika u novoj školskoj godini, pa ja eto svim učenicima, svim zaposlenicima škole, svim roditeljima želim sretan i uspješan početak nove školske godine. Uvijek nastavimo zajedno surađujući s jedinicama lokalne i regionalne samouprave naše škole dovesti onako kako bi stanje trebale biti. Dakle, ove godine veliko ulaganje na protuprovalnoj i zaštiti, također video nadzor na cijeloj područnoj školi, uređenje igrališta, bojanje crta, hvala gradu Zaprešiću na pomoći, ali također evo jedna obavijest možda iz prve ruke da polako krećemo u planiranje, odnosno izradu projektnog zadatka i idejnog rješenja za rad škole u jednoj smjeni, dogradnju od male sportske dvoranice preko razreda, kuhinje, blagovone, ali to je nešto što će biti evo, u predstojećem vremenu financirano iz europskih fondova, a u suradnji s našim osnivačem Zagrebačkom županijom. Iako im je pronaći pomoćnike u nastavi i onako teško, ravnatelj osnovne škole Bistra svejedno misli da bi s djecom s teškoćama u razvoju trebali raditi stručni ljudi. Pomoćnike pokušavamo riješiti, raspisujemo natječaje, međutim, čak često kažemo da naši učitelji koji imaju to u programu nisu dovoljni stručni za rad sa djecom sa većim poteškoćama. Smatram da rješenja nema, inkluzija da, ali inkluzija uz struku i tu je nedovoljna srednja škola da prati takvo dijete. Dakle, smatram da je potrebna puno, puno više uložiti u pomoćnike u nastavi, ali naravno u životu uvijek sve ne ide od želja, već ide od realnosti i mogućnosti plaćanja i onoga što smo spremni i što možemo u nekom trenutku izdvojiti kao društvo za takve probleme. Novi naraštaj učenika počeo je svoje školovanje u Zaprešićkoj školi Ljudevita Gaja. Po prvi puta u školske klupe u najvećoj osnovnoj školi na području Zaprešića tako je sjelo 93 prvašića. Uz prigodni program dobrodošlice koji su pripremili učenici, nova generacija prvašića dočekana je u osnovnoj školi Ljudevita Gaja. Što se tiče nove školske godine, imamo 93 upisana prvašića. Ukupno u školi imamo 877 učenika, što je zapravo isti broj kao što je bilo i prošlih godina. Ukupno imamo 41 razredni odjel razredne i predmetne nastave i dodatno imamo ustrojenu odgojno-obrazovnu skupinu koju pohađaju 3 učenika. Dobrodošlicu u školske klupe prvašićima je poželio i zamjenik gradonačelnika Alan Labus. Svi smo pomalo uzbuđeni, to je jedan od onih ljepših dana u godini kada dočekujemo nove prvašiće koji iz vrtića dolaze u osnovne škole. Ovo je najveća škola u gradu Zaprešiću, upisale 5 novih razreda prvašića, nešto preko 90 novih polaznika. Vjerujemo da će se lijepo snaći u novoj sredini sa novim obvezama, da će roditelji biti zadovoljni s onim što im ova škola pruža, ne samo po pitanju uređenosti objekta u što je grad podosta ulagao zadnjih godina, nego i zbog toga što ga ima sjajan učiteljski kadar i evo, mislim da će svi biti zadovoljni i sretni što su upisali ovu školu. Što se tiče ulaganja unutar ove školske godine, jako smo zadovoljni sa svim radovima koji su se do sada odvijali, ali koji se trenutno još odvijaju na školi i u školskom prostoru. Naravno, imamo i planove i za dalje.
brojni su planovi, ali vidjet ćemo kakve će biti mogućnosti. Ono što se trenutno odvija je izrada vanjske rasvjete na sportskim igralištima i uređenje vanjskog okoliša. Osnovna škola Ljudevita Gaja po broju učenika je najveća u Zaprešiću. Što se tiče organizacije rada u našoj školi, obzirom na broj učenika, broj raznih odjela, ali i broj učionica s kojima raspolažemo, naša škola radi u dvije smjene. U jednoj smjeni su neparni razredi, u drugoj smjeni su parni razredi, te se oni naizmjenci mijenjaju. Znači, intencije cijele države zapravo su to da se ide u jednosmjenski rad, da bi sve škole bile u jednoj smjeni. Naravno se to može, ali nužna su dodatna ulaganja u infrastrukturu, broj novih učionica kako bi se zapravo učenici mogli smjestiti u jednu smjenu. Škola je za ovu školsku godinu uspjela osigurati gotovo sve pomoćnike u nastavi koji su im potrebni. Što se tiče djece koji trebaju pomoćnika u nastavi, imamo 11 učenika koji to zahtijevaju, odnosno za koje je ukazana takva potreba. Proveli smo natječaj i temeljem tog natječaja zapravo nama nedostaje još jedan pomoćnik, te se nadamo da ćemo to u ponovljenom natječaju uspjeti nabaviti. Novi osnovnoškolci započeli su jedno od najbitnijih poglavlja u svom životu, na kojem će kroz 8 godina mnogo naučiti, ali i steći brojne uspomene i prijateljstva. Tamburaški zbor Gaj za nove i stare polaznike održao svoju 8. ljetnu školu tambure. Pritom su izvrsno stali što se tiče broja svirača koji su se pojavili ove godine. Tamburaški je zbor Gaj ove godine polaznicima svoje ljetne škole tambure pripremio dobru zabavu uz osnove sviranja tambure. Ove godine je 8. ljetna škola tambure koja nosi ime po Ivanu Kresniku, našem preminulom profesoru. Imamo čak 10 novih polaznika i jako sam zadovoljan tom brojkom. I najviše mi se sviđa to što baš žele svirat, baš su nekak zagrizli, a došli su nam i neki stariji polaznici malo pomoći. Svidjelo mi se i mama me upisala preko interneta. Jesi prije imao doticaj sa instrumentima ili si se tek... Jesam, svirao sam klavir par godina. Mene mama pitala jel hoćeš, pa sam ja rekao da ja želim, jel nikad nisam ništa svirao, pa sam tak htio. Imam doma tamburu jednu, mislim, bisernicu primu, i onda me mama pitala jel hoću ići na ovu ljetnu školu, ja sam rekao da hoću. Bio je ovo pretposljednji dan uoči završnog koncerta. Da pokažemo roditeljima sve što smo naučili ovih tjedan dana. Tjedan je dana kratko razdoblje, ali se novi polaznici prije toga ne moraju susresti s glazbenim instrumentima. U školu tambure dolaze bez iskustva. Većina ih je bez iskustva. Imamo nekih učenika koji čak sviraju gitaru i violinu par godina, no većina ih primi tamburu u ruke prvi put. I prvi put je to dobio u principu. Polaznici se raspodijele po glazbalima na način da voditelj kaže tko će što svirati ili sami biraju. Mogu birati u većini slučajeva, ali čim je dijete manje prime bisernicu, ako je malo veće dobije brač. Za kraj je i voditelj zadovoljan radom polaznika i onime što su trebali napraviti da na završnom koncertu zvuče kao jedan pravi tamburaški sastav. Ja mislim da je prošlo jako dobro, pošto je prvi put da radim. Da vodim školu tambure, uspjeli smo se zabaviti i uspjeli smo naučiti dvije pjesme koje ćemo sutra osvirati. Koje su to dvije? Tiček i Mali pevaju i jedno Đačko kolo koje sam ja napisao. Djeca se toliko zabave da se zaljube u tamburu i dio ih ostane u tamburaškom zboru. To i jest cilj ljetne škole tambure, okupiti početničku skupinu koja će jednog dana oduševljavati publiku. Od 6. do 20. rujna ove godine Petra Jovanovska i Kristof Bartnik u Vršilnici imaju izložbu Krug i kvadrat 2023. Organizatori su izložbe Galerije Razit i Pučko otvoreno učilište Zaprešić. Uz slobodan je ulaz održano službeno otvorenje još jedne izložbe koju su priredili Pučko otvoreno učilište Zaprešić i Galerija Razvid. Dolazim iz Češke i Severne Makedonije, onda reprezentiram ove dvije države. Prvi put sam u Zaprešiću, naša izložba se zove Krug i kvadrat.
Izlagam sa polskim kolegom Krištofom Bartnikom. Nekoliko puta smo već izlagali zajedno. Prvi put to je bilo pre 3 godina u Zagreb Sesvete. I nekoliko puta smo izlagali u trio izložbi Krištof Bartnik i Slađana Matić Trstenjak, isto pod nazivom Kruki kvadrat. Nadahnuti posebnošću prostora u Vršilnici, umjetnici su izložbu sami postavili. Vršilnica je ovako specifičan prostor, vrlo lijepi, i bio je izazov da napravimo jednu instalaciju, odnosno našu izložbu da predstavimo na neki drugi način, malo konceptualno. I posjetitelji mora da procijene da li smo bili uspješni u tome ili ne. Petra Jovanovska koristi se raznim kružnim teksturama apstrahiranih i jasnih oblika prosijanih kroz snažnu tonsku gradaciju obojenih polja. Ja već nekoliko godina se bavim krugom. Krug za mene ima veliku simboliku i je jedna igra koja nema početak ni kraj. Ovdje predstavljam radove strih ciklusa. To je ciklus koji je rađen u tehnici suhog žika i akrila, ciklus rađen u tehnici monotipa i ciklus rađen u digitalnoj tehnici, onda tu spojujem fotografiju i obrađujem ju kompjuterski. Ja sam po profesiji grafičar, tako da meni je ta struktura malo više bitna. I ove strukture radim iz tehniku linoreza ili neke druge tehnike što mogu dobiti neku tu strukturu. Tako da sam spojila te tri cikluse da napravim neki krug. Jesen počinje za 2 tjedna, a s tim i izložbe. Kreće uobičajeno aktivno muzejsko razdoblje. Jesen smo započeli sa jednom inozemnom izložbom, odnosno autorima koji nam dolaze iz Poljske i iz Češke, odnosno Makedonije. Ovaj duet ili duo bavi se prije svega motivom kvadrata i kruga. Bartnik, odnosno Krištof Bartnik, prikazuje kvadrat, odnosno bavi se čak i temom postanka, biblijskom jednom temom, i svjetlošću i zapravo kvadratom. Dok nam Petra Jovanovska prikazuje krug, odnosno u krugu raznim nekim kompozicijama i bavi se, igra se zapravo raznim teksturama i bojom, tonalitetima. U ovoj izložbi krug i kvadrat objedinjuju tjelesno i duhovno. Krug i kvadrat su jedna osnova umjetnosti koju često autori koriste, odnosno jako je česta tema umjetnosti. Ovdje je upotrebljena, ovdje čak možemo i primijetiti kao možda neku kombinaciju yinga i yanga, odnosno muškog i ženskog, jer imamo i muškog i žensku autoricu u ovom slučaju, i zapravo u nekoj dualnosti boja i nekog rastara, odnosno neke palete boja između svjetlosti i tame. Izložba u Vršilnici ostaje do 20. rujna. Došli smo do kraja i ove epizode Jelačić grada. Uživajte dalje s program Televizije Zapada. Mi se vidimo za tjedan dana. Doviđenja.